I dobrodošli ljudi u novu epizodu, sa vama je tu Muslim Gaming BG. I ovako ljudi, ovo je čisto jedna obavijest da vam kako se da kažem, obavijestim da ću snimati. I evo, ja sada sam SimCity-u na svoj grad, evo, gledajte, mislim sada da smo ubrzo što je tačno 12 sati, sve će polu 1. Evo, bukvalno gledajte. I sada da vam javim da ću snimati ovako igrice na telefonu. I ovo je baš veliki telefon, da pip. Što smo još nešto reći. Ostavite like na ovaj video i molim vas, ovo je jedna kratka obavijest da ću snimati. I sada da spavati, normalno. Kako brzo idete. I evo, ovo je jedna obavijest da vam kažem. Snimću i da like, subscribe na like, da znate kad će izaći drugi video, a mi se vidimo u idućoj epizodi koja će izaći naravno sutra, negdje oko 10 sati ujutru. I to je to što se tiče ove epizode, ostavite like, subscribe, kao što sam sada rekao, i to je to uglavnom za to obavijest. I to je to što se tiče ove epizode, ja se nadam da ste uživali, zajedno se. I doviđenja!